Kroz projekat Održivi oporavak na lokalnom nivou World Vision podržava oporavak lokalnih zajednica u BiH koje su pogođene poplavama kroz podršku intervencijama za okolišni i ekonomski oporavak u 5 izabranih općina u skladu sa lokalnim potrebama te izradu i ažuriranje planske dokumentacije za smanjenje rizika od katastrofa i osnaživanje mreža za učinkovito učešće na lokalnom nivou u smanjenju rizika od katastrofa. Ovaj projekat se implementira u okviru programa Europske komisije, čija ukupna vrijednost je 1.600.000 eura, te se projekat konkretno kojeg implementira World Vision International u Bosni i Hercegovini odnosi na 5 općina, između ostalog jedna od općina je i općina Gračanica. Također provodimo projekat u općini Petrovo, u općini Srebrnik i općini Lukavac i općina Kalesija. A jako je bitno u ovom momentu naglasiti da se slične mjere će se finansirati u općini Petrovo, čime stvaramo jaču otpornost, odnosno smanjujemo rizike od dvije opštine koje su susjedne i koje su najviše bile pogođene poplavama u 2014. kada je rijeka Spreča izvila poplavila veći dio teritorije kako općine Gračanice, tako i općine Petrovo. U Gračanici je potpisan memorandum razumijevanja između općine Gračanica i organizacije World Vision. Radi se o projektu prije svega ulaganja u očišćenje 2-3 vodotoka na području općine Gračanica, što će spriječiti ili smanjiti rizike od poplava, i radi se također o vjerojatnoj reviziji nekih naših planskih dokumenata, razvijanju kapaciteta općine i svi drugi, spuštanje nivoa ove zaštite ili stvaranje otpora prema rizicima na niže nivoje vlasti. Neki od aktivnosti koje će World Vision BiH provesti kroz ovaj projekat su organizovanje manjih okolišnih i ekonomskih intervencija u skladu sa specifičnim lokalnim potrebama općine, koje se odnose na čišćenje korita manjih rijeka i potoka u mjesnoj zajednici Donja Orahovica i mjesnoj zajednici Lukavica, angažovanje stručnog konsultanta u svrhu faciliranja procesa revidiranja i ažuriranja planske dokumentacije za odgovor na prirodne katastrofe, identificiranje potreba i nabavku opreme za lokalne službe zaštite i spašavanja u cilju bolje spremnosti za potencijalne prirodne nesreće, davanju podrške u uspostavljanju mreža za smanjenje rizika od poplava i drugih opasnosti na općinskom nivou, podizanje svijesti javnosti o strategiji ublažavanja štetnih posljedica katastrofe, ilegalno krčenje šuma, bespravne gradnje i lošeg održavanja odvodnih kanala.